Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u drugu emisiju Tura kulture ovoga prosinca, u kojoj vam i danas donosimo pregled aktualnih kulturnih događanja. Pogledajte što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. Predstavljena je izabrana djela Slavka Kolera. Otvorena je izložba 55 godina galerije Vladimir Filakovac. Donosimo vam detalje izložbe Nataše Ać. A u intervju tjedna razgovarali smo s akademskim slikarom Duškom Šiblom. Matica Hrvatska je u svojoj biblioteci Stoljeća hrvatske književnosti objavila oko 150 izabranih djela eminentnih hrvatskih književnih imena. Posljednja objavljena je ona Slavka Kolera, koja obuhvaća širok spektar njegovog književnog stvaralaštva. Slavko Koler je eminentni hrvatski pisac ruralne tematike i satiričke orijentacije, koji je ostavio neizbrisiv trag kroz svoje novele, dramu, autobiografske zapise te članke, čineći selo i seljaka ravnopravnim likovima s urbanim protagonistima, koji su dotad dominirali hrvatskom književnošću. Upravo zato biblioteka Stoljeće hrvatske književnosti izdala je knjigu Slavko Koler – Izabrana djela. Zadaća je edicije Stoljeća hrvatske književnosti da sudjeluje u procesu kanonizacije, vrednovanja kulturnog kapitala. To je naš kulturni kapital. I zato u ovoj ediciji ulaze samo najbolji, a od njih najbolja djela, ono, the best of. Tako da smo evo dobili jedno novo čitanje Slavka Kolera, kanonskog pisa, koji nije uvijek imao zadovoljavajući status u hrvatskoj književnoj historiografiji, a sad je ovo novo čitanje definitivno ga je potvrdilo kao pisa koji je izdržao provjeru vremena i koji je danas jednako aktualan kao što je bio i kada je bio popularan 30. godina, vrijeme kada je napisao Brezu i svoga Tijela gospodara. Knjiga donosi Kolerove najpoznatije novele poput Političke večere, Ženitbe Imbre Futača, Breze, Jesu li kravama potrebni repovi, te druge, prikazujući hrvatsko selo na način koje je duboko slojevit i uvjerljiv. Zaista među najbolje koje je Koler napisao. Isto tako nije bilo upitno da, na primjer, drama svoga Tijela gospodar, koja je također iznimno popularna, često uprizorivana, bude uvrštena, a oko ostalog je bilo onda nešto teže odabrati, međutim tu sam se vodio mišlju da pokušam Kolera reprezentirati s jedne strane s onim najboljim, književno najkvalitetnijim što je napisao, ali s druge strane da se dobije malo uvid i u različitost njegovog opusa. Jedan od istaknutih elemenata Kolerovog pisanja jest jezik koji je bogat vlastitim frazemima, narodnim izrekama te kajkavskim dijalektom, koji često stilizira govor likova. Ova slojevitost jezika pridonosi autentičnosti prikaza ruralnih miljeja, te čini Kolerovu novelistiku s kajkavskim elementima važnom premosnicom u kontekstu pojavljivanja kajkavštine u hrvatskoj prozi nakon Miroslava Krleže. On je najpoznatiji po ruralnim novelama, koje govore o ovim seoskim zajednicama i seoskim likovima. Međutim, pisao je on poslije Drugog svjetskog rata i novele smještane u urbani milje, pa sam uvrstio i dvije najbolje novele iz tog konteksta, da se dobio slika Slavka Kolera više slojna, da se vidi čime se sve bavio, o čemu je sve pisao, a s tom namjerom sam uvrstio nekoliko njegovih eseja koji govore i on govori i sam o sebi, o nekim drugim piscima, o nekim književnim problemima, tako da se dobije i s te strane, tako kažem, slika o njemu kao čovjeku i o njemu kao piscu. Knjiga Izabrana djela Slavko Koler ni samo antologija Kolerovih djela, već i prikaz evolucije ruralne književnosti te doprinos obogaćivanju jezičnih i tematskih slojeva hrvatske književne baštine. Svojim dubokim prikazom seljačkog života i vještim korištenjem jezika, Kolerova ostavština i dalje osvaja srca čitatelja, čineći ga neizostavnim imenom hrvatske književnosti. U Zagrebačkoj Dubravi živio je u svojem ateljeu stvarao Vladimir Filakovac, klasik hrvatskog slikarstva 20. stoljeća. Preko puta njegove ulice danas se nalazi galerija koja nosi njegovo ime, a koja je s godinama djelovanja postala respektabilni galerijski prostor. Djeluje više od pola stoljeća, a tim povodom otvorena je izložba 55 godina galerije Vladimir Filakovac.
Galerija Vladimir Filakovac slavi svojih 55 godina postojanja, označavajući tako značajan jubilej u galerijskom životu Dubrave. Ovaj prostor od svojih skromnih početaka izrastao je u ključnu točku promocije suvremenih autora, te kultiviranje društvenog konteksta nekada ovoga predgrađa, a danas kulturno značajnog dijela grada Zagreba. Galerija Vladimir Filakovac je zapravo u početku nosila naziv Galerija mladih. I prva izložba je krenula 1968. godine u 11. mjesecu sa izložbom crteža naše poznate akademkinje Nives Kavurić-Kurtović. Druga izložba nakon toga je bila Ivana Lovrenčića, kasnije postaje sve povijest. Do sad smo priredili 530 izložbi iz redovnog programa, što nije mala brojka. Nakon toga galerija mijenja i postaje Galerija Dubrava, jer su tadašnji vlasti smatrali da postaje toliko značajna da je prerasla naziv mladih. Galeriju je tada vodio gospodin Vlado Perović, a vanjski suradnik bio Josip Škunca. Zajedno su stvarali programsku politiku galerije. Ovdje na izložbi 55 godina galerije Vladimir Filakovac uspjeli smo izložiti cijelu kronologiju svih autora koji su ovdje izlagali. Tako da isto treba spomenuti da je zapravo Miroslav Šute, koji je ovdje za svoga života 9 puta izlagao, jedna od izložbi koje je tu imao je bila izložba mobilnih kolaža, po kojem je zapravo postao i poznat u svjetskim razmjerima. Dok je recimo izložba Ivana Lackovića, koji je čak 10 puta izlagao, s time da je 10. put bio posthumno, koji je najveći broj od svih umjetnika izlagao, je izložio i predstavio javnosti svoje crteže, po kojem je stvarno prepoznatljiv i ima tu jednu nježnu lirsku liniju. Naravno, povijesni značaj Galerije Dubrava poizlazi iz bliskosti s velikim slikarem Vladimirom Filakovcem, čije stvaralaštvo i životni prostor u Osječkoj ulici čine bitan dio povijesti galerije. Sjećanja na Filakovićev atelijer, gdje su mladi talenti poput Vatroslava Kuliša dolazili na usavršavanje slikarskih vještina, dodatno obogaćuju nasljeđe ovog mjesta. Zanimljivo je također da je stari izložbeni prostor bio u Cerskoj 1, gdje je danas dječje kazalište Dubrava. Gore je bio jedan manji prostor na katu gdje se danas održavaju dramske skupine. I taj prostor je bio do funkcije sve do 2001. kada se galerija seli u nove prostore ovdje u Dubravu 51A do ove knjižnice u Dubravi. Prva izložba s kojom je otvoren taj prostor je bila od Vatroslava Kuliša. Nju je otvorio Igor Zidić, povjesničar umjetnosti naš poznati. I zanimljivo je baš za Kuliša, on je 6 puta samostalno izlagao i prva izložba koju je imao za života je bila upravo u Dubravi. Galerija je postepeno stekla respektabilan status, postajući poznata po svom galerijskom programu koji je privlačio umjetnike poput Antuna Borisa Švaljeka, Kuzme Kovačića, Igora Rončevića i mnogih drugih. 15. prosinca 2003. godine galerija je promijenila ime u galeriju Vladimir Filakovac. To je isto bila, kako bi rekli, zahvala tako velikom autoru koji je zapravo najveći i najbolji opus nekakvih 30. godina prošlog stoljeća ostvario. Filakovac je inače bio poznat isto animalist i mnogi, tada je bio izrazit u trendu kad je djelovao. Svojom kontinuiranom predanošću umjetnosti i promicanjem suvremenih autora, galerija Vladimir Filakovac postala je neizostavan dio kulturne baštine Dubrave. Njezina povijest svjedoči o neprestalnoj evoluciji umjetnosti i njezinom neumornom doprinosu kulturnom identitetu ovoga dijela grada. Ambicije postoje i dalje, a Svebor Vidmar ističe da se već sada organizira u prosjeku oko 30 izložbi godišnje u 3 izložbena prostora Narodnog sveučilišta Dubrava, u sklopu kojeg se galerija i nalazi. U galeriji Kontrast otvorena je izložba crteža Nataše Ać pod nazivom Paralelni svjetovi, čijim prožimanjem nastaju fantazmagorični krajolici posve osobne ikonografije. U prostoru umjetničke ekspresije Nataša Ać neizmjerno fragmentira stvarnost, otvarajući vrata svojim paralelnim svjetovima kroz crteže i ilustracije. Njezino stvaralaštvo nudi uvide u dubinu vlastite spoznaje, istražujući dva univerzuma čiji se putevi isprepliču na fantastičan način. Svaki trag oživljava fantasmagorične krajolike, ispunjene osobnom ikonografijom, gdje se likovi balansiraju na tankoj granici između snova i noćnih mora, života i smrti. Moja ideja za naslov Paralelni svjetovi, mislim da je izvrsna da objasni taj moj pristup radu. Naime, odnosi se na život općenito, na ljude koji žive uglavnom taj formalni dio života kad se odrađuje
kad smo u tome da čekamo u redovima, da idemo na roditeljski ili da obavljamo tehnički pregled ili bilo šta. I svi smo u toj nekoj brzini odrađivanja, a život nam onda ulječe sa tim nekim stvarima koje nas troše, lome emocionalno. Način na koji Natešač proživljava takve osobne trenutke prebacuje u fikciju i balansira između toga što je stvarnost, a što je izmišljeno. Ovdje je taj jedan rad koji se naziva Portal. Tu ja sebe i svoju djecu koju držim u zagrljaju gledam s leđa. Zašto? Zato što dajem sebi prolaz prema određenom portalu. Ima ih više, ali taj jedan prolaz ima svjetlost i tražim izlaz za nas, pravi put nekakav. Ja? Ja sam samohrana majka i onda sam tako proživljavala tu situaciju. Na izložbi Paralelni svjetovi izloženo je više od 30 radova, koje ova vrsta umjetnica stvarala posljednjih nekoliko godina. Koristila je dvije različite podloge papira, bijeli i natron papir, po kojima je crtala tušem i keramičkim olovkama, crnim i bijelim u raznim debljinama. Meni je taj natron papir doista naš poseban kao podloga i potreban da bi ja izrazila sebe i taj ton koji ima taj papir, sama struktura papira. A kada idem u boju, onda radim na bijelom papiru, razljevanje tuševima i isto tako radim i sa keramičkim olovkama. Središte njenog izložbenog ciklusa prožeto je iskonskom prirodom. Ilustracije i crteži postaju scene nadrealnih snova i recikliranih sjećanja. Kroz optičko rastakanje i slojevitost, Natešini radovi postaju portalima u različite dimenzije vremena i prostora. Crteži izvedeni tušom i keramičkim crnim i bijelim olovkama stvaraju se novite konture koje oslobađaju kreativnu slobodu. Možete vidjeti da pokušavam objasniti neke situacije, kao što je recimo raspad sistema 1, 2, 3. To su ti nazivi sami već upućuju na to da razmišljam o nečemu što je u raspadu. Jako me zanima priroda i ta ekološka kriza zapravo koja se događa u svijetu, koja je primarna. Meni je primarna, mislim da bi ljudi trebali shvatiti da je to nešto jako važno, doista o čemu moramo misliti. Duško Šibol je akademski slikar koji posljednjih 40 godina živi na dvije adrese, u Zagrebu i Londonu, gdje je završio i postdiplomski studij na Royal College u 1986. godine. Naslikao je brojne umjetnine, među kojima se najviše ističu figuracije, ali i one inspirirane životom u Londonu. Izložba koja je prošle godine nastala u suradnji sa Željkom Koprolčecom ukradena je ispred škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Kako nam je to komentirao, kao i na čemu trenutno radi, otkrio nam je u intervjuu tjedna. Gospodine Šibol, dobar vam dan. Dobar dan. Zahvaljujem se za početak što ste nas ugostili u svome domu. Pa to mi je drago, iako je dom malo neuredan. Ja sam se neki dan vratio iz Engleske i tako dalje, ali to je ono, umjetnički, zar nije? Bohemska situacija. Apsolutno se slažem. Ono što je zanimljivo kod vas, zapravo bogat umjetnički opus stvaralaštvo je za vas, poznati ste. No čini mi se da smo vas nekako kao kulturna zajednica institucionalno itekako zapostavili. Zašto je tome tako? To ste vi rekli, ja to nisam rekao. Nemojte mi da me još više zapostave. Neću ništa ružno ni o kome. Zapostavili su me, ako su me, ja to tako ne vidim, ali ja mislim zato što sam završio umjetničku školu negdje drugdje, u Britaniji. Nisam Zagrebačku akademiju, nisam imao klasičnu naobrazbu kao što imaju na umjetnici u Hrvatskoj. Onda sam malo po strani od početka. Sam po strani završio Royal College of Art, poslije diplomski, što je jako cijenjena institucija u svijetu. Međutim, ovdje nisam i nemam prijateljstva iz mladosti, možda to čak i nije namjerno. Nemam prijateljstva iz mladosti s drugim slikarima moje generacije. Uvijek sam malo bio outsider, a i po vlastitoj prirodi. Ja se tužim zašto mene, zašto ovo, zašto ono. Međutim, i moja priroda je takva da sam ja malo outsider. Čak i moja umjetnost takva koja ne slijedi trendove. Ja imam svoje ljubavi Picassa, Bacona i baš me briga koji su trendovi. Ja radim svoje. I radim to iz ljubavi i tako. Ja sam
ja mislim, kao čovjek sam možda malo po strani. A s druge strane je isto problem što sam završio u drugoj sredini. Ja mislim da svaka sredina se onda na taj način ponaša. Od toga moja umjetnost je se teško ju se klasificira, ja mislim. Ima malo židovskog unutra, malo Hermana, ima malo ima njemačkog ekspresionizma, malo ima mojega, malo ima hrvatskoga. I nešto, uvijek su mi profesor govorili, najgore je to što ti radiš što je između apstrakcije i figuracije. Jer ja radim figuraciju po mome, ali mnogi to ne mogu pročitati kao figuraciju. Su moju figuru u pokretu, gesta, gestualno slikarstvo. Kaže, šta s tim gestama, to mi je u Zagrebu. Nemoj s tim gestalno nekakve geste. A ja, meni je gesta najvažnija. Prema tome, cijelo vrijeme se borim da odem neku iz figuracije u nešto drugo, ali još sam mlad, pa onda. Onda će me prihvatiti. Prihvatit će me kad ja mislim da sam jako dobar. Ja bih voljela da zapravo mi gledamo na vašu umjetnost kao i na svijet, da je toliko puno kolora, tih vedrih poteza. A ja puno eksperimentiram, znate, ja ovaj... Znate, neko je rekao jedan put, pa tvoje slike su uvijek iste, verujem, dobro, a Modigliani, a ovaj, ona, pa to je moj stil. Kaže, ne, moraš eksperimentirati. I onda sam počeo koje šta raditi, kolaže, ugljene, apstrakcije, da vide ljudi, pa mogu ja i to, ali ja moja... Moj poriv i moj osjećaj za ljude. Ja onda na taj način što radim figure u pokretu, pokušavam izraziti ljudsko stanje, stanje čovjeka u svijetu, prolaz vremena, što nije lako u dvije dimenzije. Znači, te moje figure u pokretu nisu svi misle sve erotizirane, a zapravo su to kroz vrijeme, kao Marcel Duchamp, kada ona figura koja ide po stepenicama dolje, tako i moje figure se miču, jer je vrijeme, koliko mi treba. Ja mičem kompoziciju dok slikam, jer meni je puno važni proces rada nego završena slika. Kada govorimo o životu u Londonu, koja je razlika rećemo u tretiranju umjetnika kao umjetnika? Ima li ili zapravo Englezi neki drugačiji pristup? Ako ću vam ja to ukratko reći, ovisi iz kojeg ste društvenog staleža. Znate, oni su klasno društvo. Visoki društveni stalež voli novce i biznis i imovinu, i onda djeca koja nisu za to talentirana za prave fakultete, onda su u art school, onda su idu u art school. Nekad je to tako bilo. Međutim, se to 60 i 70 godina jako promijenilo i sad je to elitistički postalo. Ali još uvijek su ljudi koji su umjetnici više skloni ljevičarstvu, laburističkoj stranci, socijalnoj pravdi, tako da je to ostalo, da moderna umjetnost je obično progresivna ili se smatraju smatraju se progresivcima i moraš biti ljevičar, moraš živjeti u lošem kvartu, ne smiješ biti u Chelsea, u ovim buržovskim kvartovima gdje se, mislim, to je jako, još uvijek, s obzirom da je klasno društvo, koliko god je i moderno i socijalno i brinu se za ljude, ali s druge strane imaš snobizam, ide s jedne i druge strane, iz višeg slojeva i iz nižeg slojeva. Umjetnici su obično lijevo orijentirani, zato što postoji ta tradicija da su bogataši djecu slali u umjetničke škole, ono djecu koja su škart, zapravo. A ovi iz običnih obitelji su volili umjetnost, išli su. Imate kolekcije, recimo što imaš u Parizu, u Berlinu. Engleska ne imala dobre umjetničke kolekcije stranih umjetnika sve do 50-ih, 60-ih godina. Jer oni su živjeli u prošlosti. Oni nisu voljeli, establishment nije volio modernu umjetnost. Kad je Graham Sutherland napravio Churchillov portret, davno, to je slavni britanski slikar, gospođa Churchill ga je, Lady Churchill ga je bacila, jer nije podnijela to. Mrs. Thatcher za Francisa Bacona rekla da je degeneričan. I takve stvari. Tako da to, ne mogu vam ja to ukratko, ali to je vrlo interesantan jedan odnos prema umjetnosti. Kao što su oni od anglosaksonaca, sve u duplo imate u restoranima, se veli za svinjetinu pork, što je ovaj francuski, a za svinju živu se kaže pig, što je anglosaksonski, što je germanski. Tako je umjetnost, imaš više klasa, misli na ovaj način, niže klasa misli na drugi način. Vrlo interesantno. Vi ste otišli kao dijete iz tadašnje Jugoslavije. Nisam baš bio dijete, ali je. Dobro, mlada osoba. Još uvijek djeca.
Ja sam otišao iz raznih razloga. Mogu reći da sam otišao, mi je otac bio hrvatski disident. Mogu reći da sam otišao zato što sam završio krive studije, književnosti, povijest umjetnosti, što je teško naći posao. Ali sam otišao iz avanturizma. U ono vrijeme London je bio Meka, ja sam otišao u London. Otišao sam s vrlo malo novaca na studentsku vizu i onda je to zapravo promijenilo moj život. Jer ja sam se tražio i našao sam se tamo u anonimnosti koja mi je godila, jer u Zagrebu nisam bio anoniman, znate kakva je ovo sredina. Tamo sam mogao biti slobodan, mogu sam ići na prijemne ispite da niko ne zna ako ću pasti, takve stvari, ima velikih mogućnosti, puno više, ovdje imamo jednu akademiju u Zagrebu, tamo ih ima koliko hoćeš. I ja sam uspio ući u Royal College of Art nakon mnogo godina, već sam imao 35, 6, šta ja znam, već sam imao dosta godina. I to je bio u ono vrijeme veliki, veliki uspjeh. Ja sam bio imao 12. te godine koji ušao na slikarstvo i bio sam prvi iz moje BAM Show School of Art koji je uspio ući u Royal College of Art. Oni su stavili u svoj katalog, reklamu za svoj koleđ, da je taj jedan student ušao u Royal College of Art, to sam bio ja. Znači 80. godina, to je već davno zaboravljeno, 80. godina prošlog stoljeća. Ono po čemu smo zapravo zadnje medijski nekako punili stupce, bila je vaša izložba ispred škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Sa Željkom Koprovčicom, tako da, je, koja je netragom je nestala. I što se dogodilo s time? Ja stvarno ne znam. Ja sam taj dan kad je mene Željko nazvao, ja sam imao otvorenje izložbe u Ptuju u Sloveniji. I ja nisam mogao vjerovati, obavijestili smo medije, sve smo napravili. Jer to je, ta izložba je, to je neko lukavo napravio. Izložba trebala biti skinuta drugi dan. A oni su usred noći to radili, znači da ih je neko pitao, rekli bi pa mi skidamo izložbe. Imali su kombi, nekakve, kako se ovaj škola primijenjene i MUO popravljaju Skelesu, nije bilo nadzornih kamera tamo, nego samo muzička akademija. Tako da vidiš izdaleka neki kombi, nekakve frajere sa, kako je kiša padala sa ovim kapuljačom, uopće to je nemoguće vidjeti. Oni su sve uzeli, osim gdje je informacija, imena umjetnika, znači plakate, to nisu uzeli, nego su uzeli i vrlo profesionalno su to napravili. A to je skupa procedura, to su kao filmski plakati što je škola primijenjenih i grad i država. Oni su puno novaca koštalo, to je velika šteta. Jer ta izložba treba ići u Splitu, Zadar, šta zna kud je sve trebalo ići. I sad se čovjek pita čemu. Naravno da policija ništa nema, pa nije mi to prioritetni, ali ja mislim ako odnesu to, ako su odnijeli u Italiju negdje, onda prodaju ljudima. Zato su vrlo dekorativne slike koje se ljudima jako sviđaju. Meni se to već prije dogodilo, meni se to u Engleskoj dogodilo. Kad smo prevozili slike u Hrvatsku za galeriju Forum, moja prva velika izložba, dok je šofer stao na benzinskoj pumpi nešto ručat, opljačkali su kamion i ostao sam bez slika. Na svu sreću su bile osigurane i dobio sam novce, a osim toga sam onda u Zagrebu napravio puno bolje na brzinu za izložbu. Morao sam napraviti, a kad radiš pod pritiskom, onda to imaš... Da kreativnost mora. Mora, nema pomoći. Možda je tome tako zato što zapravo ne volite prodavati svoje slike, pa ih nema puno na tržištu. Ma to sam rekao da ne volim, ali ja bi prodavao kad bi... Znate, ako volite pse, onda bi svog psa mala, kad ima kuja, mlade, onda bi vi vaši psići da idu u dobru kuću i da ih možete ponekad posjetiti. Tako bi ja kad bi ja mogao svoje slike posjećivati. Ali često vam galeristi neće reći kome su prodali, neće reći za koliko su prodali. I na samom kraju moram vas pitati na čemu trenutno radite. Živite na dvije adrese, treba pratiti tempo, a zapravo je dvojit vrijeme. Kad sam na onoj drugoj adresi gdje imam jako mali stan koji nije moj, onda radim manje stvari, kolaže i ne... A inače sad ću raditi, tek sam stigao, ću nekoliko velikih platana moram napraviti. Imam jedan koncept izložbe minijature i velike stvari. I to će sad biti sljedeće. Gdje će se to izložiti? To će se izložiti u galeriji Dalija, koja nije klasična galerija, ali to je gospođa Katović, koja je umjetnik, koja radi jako interesantan nakit. Ali je to u Praškoj ulici na jako dobrom mjestu. Ima jako lijep prostor od traga. To je baš Marićev prolaz. Možeš vidjeti od traga je prostor odličan i tome se veselim. Iva Kerbel piše predgovor.
Tako da će to sve biti na nivou. Kada će biti otvorenje izložbe? 21.12. sad. O, dakle, na Božića. Božić, ali dobro, napravit ćemo žur za Božić. Gospodine Šibl, hvala vam puno na razgovoru. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije. Do sljedećeg druženja. Želimo vam dane ispunjene kulturom. Srdačan pozdrav!